Ja tako kaže mi. Sad je sa svojim Zećom. Nasuprot je Tarzo. Ovdje je paše Blaževića. I Jemina Blaževića. Između Tarze i Zeći. Tarze nam dolazi iz Visokog. U vlasništvu Emine Koše Blaževića. Cijan dolazi sa Vlasinja, općina Jajce. Kasima Šahmana, njegovog babe Rasima. I Jure Petrović neka budu ko svoji bikova. Kaže Enis Jukić i Ređo Delić i Kike Leođiće. Šao ključ od pasata, neka ga donese do mene, izgubljen. Sjednije dole, ej. Varnu. Samo mrežni se gore popni, ali sjednije dole. Rebari, rebari! Gotovo. Naši četiri rebari! Thank you.
Gdje si ljudina moja velika? Nema Koride gdje nis propustio. Koride, ne smije se propustio. Edin Dubica pozdravlja sve kaži.